Hrvatski radio Županja. Izbori 2011. Plaćena promidžba. Bliže ljudima, dr. Mirko Duspara, nositelj liste Hrvatske stranke prava za 5. izbornu jedinicu. Poštovani slušatelji, dobar vam dan. U još smo jednoj emisiji iz ciklusa Izbori 2011. plaćena promidžba. Narednih 15 minuta predstavit će vam se Hrvatska stranka prava, točnije nositelj liste Hrvatske stranke prava za 5. izbornu jedinicu, dr. Mirko Duspara. Dobar vam dan. Dobar dan vama i svima koji nas slušaju. Evo, kao što sam u uvodu i najavila, nositelj liste Hrvatske stranke prava za 5. izbornu jedinicu je dr. Mirko Duspara, rođen 1961. godine, specijalist je anestezije, reanimacije i intenzivnog liječenja i svoj dosadašnji radni vijek proveo radeći u Slavonsko-brodskoj bolnici. Posljednjih 6 godina gradonačelnik je Slavonskog Broda. Otac je 5 djece, a danas će nam najaviti program svoje stranke. Nositelj ste dakle liste za 5. izbornu jedinicu. Glavni slogan vam je ovaj puta za HSP, ne u Europsku uniju. Što dakle pri tome mislite? Pa mislim, evo, da se država trenutno nalazi u izuzetno teškoj situaciji, možda najtežo od osamostaljenja od 90. godine. Ja bih rekao čak teže nego što je bilo u Domovinskom ratu. I upravo radi toga Hrvatska stranka prava izašla s ovim sloganom ovaj puta za HSP. Naš program nije velik, ima 5 točaka i ono što je bitno reći na prvom mjestu je da je Hrvatska stranka prava protiv ulaska u Europsku uniju, jer smatramo da smo nespremni ući u jednu takvu složenu zajednicu bez strukturnih reformi hrvatskog društva i hrvatske države. Pod drugom točkom to je za državotvornu zaštitu hrvatskog obrane od Domovinskog rata i za suverenu i nacionalnu Hrvatsku, jer ovdje je bitno naglasiti da se u zadnjih 20 godina čudne stvari događaju u ovoj državi, da nam naši zapovjednici, naši branitelji završavaju u zatvorima, a u isto vrijeme su abolirani, oslobođeni ratni zločinci koji su nanijeli toliko zla i nered ovoj državi i čak dolaze u poziciju da mogu ući u Hrvatski sabor, neki su već i bili. Treća točka je za strategiju vlastitog gospodarskog razvoja kroz novi ekonomski model i potporu obrtništva, malog i srednjeg poduzetništva, jer malo poduzetništvo u biti drži 90% gospodarstva Republike Hrvatske. I tim ljudima treba maksimalnu pomoć. Četvrta točka za jedinstvenu nacionalnu politiku Hrvata iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i iseljeništva, istinsku duhovnu obnovu hrvatskog društva. Ovdje posebno naglašam tu duhovnu obnovu. Prije svega ne smijemo se kao Hrvati dijeliti jer jedan je hrvatski narod, malo nas je, pola nas je izvan granica Republike Hrvatske i moramo se cijeniti i poštivati i pomagati jedni drugima. A s druge strane, duhovna obnova je potrebna jer nažalost uvriježeno je mišljenje da se danas normalno treba bogatiti na ovaj način na koji nam pokazuju ljudi koji su nas do sad vodili. I peta je ono što se u ovoj državi nije napravilo kroz ovih 20 godina i to je nedopustivo i ne može se oprostiti svima onima koji su vodili hrvatske vlade, a to je reforma prije svega pravosuđa da bi riješili tu korupciju i kriminal, obrazovanja i zdravstva. To su znači 5 točaka i zbog toga mislimo da ovaj puta treba za HSP. Što iz vašeg predizbornog programa bi željeli posebno naglasiti i istaknuti biračima 5. izborne jedinice? Pa nažalost, evo, mi smo jučer imali predstavljanje slavonske košarice na Katarinskom sajmu u Slavonskom Brodu i ono što me posebno boli kao čovjeka koji je cijeli svoj život proveo u Slavoniji, to je da je Slavonija nekad bila najbogatija regija, ne samo u Republici Hrvatskoj, nego i prije onoj bivšoj državi uz Vojvodinu. Danas, nažalost, imamo situaciju da je 5 slavonskih županija na začelju svega u Republici Hrvatskoj. Pogotovo tu mislim na ove tri županije, Požeško-slavonsku, Brodsko-posavsku i Vukovarsko-srijemsku županiju. Mi smo sad na nivou negdje 60 do 65% prosjeka Republike Hrvatske, što je, kažem, nedopustivo i upravo radi toga Hrvatska stranka prava planira ravnomjerni gospodarski razvoj kroz poticanje proizvodnje, jer to je jedini preduvjet općeg razvoja Hrvatske. Tu prije svega mislim na korištenje prednosti Slavonije, jer nažalost mi smo regija koja živi na 3 najveće rijeke u Europi, tu su Sava, Drava, Dunav, a imamo
situaciju da nam se događa ili da nas uništi poplava ili da nas uništi suša kao ove godine. Mislim da je to nedopustivo i da trebamo više koristiti bogatstvo naših rijeka, a tu onda ide i korištenje obnovljivih izvora energije. Što se tiče same poljoprivrede, mislim da naša poljoprivreda mora dobiti jedan poticaj, ali ne na ovaj način kako se do sad dijelio, i da moramo povezati ono što se 20 godina govori, zelenu i plavu magistralu. Nažalost, to još nitko nije napravio. Mi smo upravo u Brodu okupili naše proizvođače sa OPG-ova da svoje proizvode u budućnosti plasiraju u Dalmaciju, da to bude obveza svih ovih u Dalmaciji, Slavoniji, da se na taj način naši proizvođači riješe ono što proizvedu, jer stvarno imamo kvalitetne proizvode, ali nema ih tko plasirati i nedopustivo je da Ministarstvo poljoprivrede toliko uvozi poljoprivrednih proizvoda pored naše Slavonije. Ono što je još bitno za Slavoniju, a to je ulaganje u obrazovanje mladih ljudi, jer gospodarstvo se ne može razvijati bez visokih škola, bez tehničkih fakulteta i ostalo. Nažalost, mi smo u Slavoniji zapostavljeni, jer imate u Dalmaciji recimo 5 sveučilišta, krenete od Pule, Rijeke, Zadra, Splita i Dubrovnika. Nažalost, u Slavoniji imamo samo sveučilište u Osijeku, što mislim da nije dovoljno i da treba otvoriti bar još jedno sveučilište u Slavoniji i da svi naši mladi imaju priliku, pogotovo oni koji nemaju mogućnosti, jer su izuzetni teški uvjeti, nemaju mogućnost studirati negdje drugo, da mogu studirati u svojoj Slavoniji. Na taj način ćemo dobiti mlade školovane ljude, ali isto tako država onda mora uložiti u gospodarstvo i povezati, znači, visoko školstvo s gospodarstvom, i onda je osigurana budućnost Slavonije i Baranje. Nadalje, veliki problem je decentralizacija države i jačanje lokalne samouprave. Pod ovim mislim prije svega da treba ukinuti županije, jer one su teret, one su višak, općine treba pojačati, one koje stvarno ne mogu same servisirati svoje uposlene i ono zašto su zadužene, treba okrupniti i na taj način izaći i prema Europi i svima. I ono što je najbitnije, to je financijska disciplina. Nedopustivo je da vi nešto proizvedete, prodate, a onda ne dobijete novac nikad. Tu se država mora maksimalno uključiti, ukinuti rad na crno, ali osigurati radniku sigurnu plaću i plaću na vrijeme. To je najveći problem ovog društva i mislim da se tu država mora puno više uključiti. A vi dakle isto smatrate da je Slavonija velikim dijelom zapostavljena ili nije? Slavonija je definitivno zapostavljena. Ako smo mi sad na 60, neki 5% prosjeka, osim Osječke županije koja je negdje 83%, sve ove ostale županije su na začelju svega, znači da smo mi definitivno zapostavljeni. To je ono što zamjerim svim vladama, i ono SDP-ovoj i ovim HDZ-ovim vladama, koje nisu u ovih 20 godina pogledali u regiju koja je dala najviše u Domovinskom ratu u stvaranju Republike Hrvatske. Najveće žrtve su upravo u Slavoniji. Da ne govorim sad Vukovar, pa vi ovdje u Županji najbolje znate kako ste prošli u ratu. Slavonski Brod je poginulo 28 djece uzrasta osnovne škole. I kad to sve uzmete, industriju koju smo imali su pokupili i odnijeli u razvijenije dijelove Hrvatske pod izgovorom da to sačuvaju od rata. Zašto nam to nisu poslije vratili? Ja sad postavljam pitanje da kojim slučajem Vukovar, Vinkovci, Županja, Slavonski Brod dobio tvornicu sa 1000 radnika, a to državi nije bio nikakav problem u ovih 15-20 godina. Mislim da bi se ovi krajevi preporodili. A što mislite, što je uzrok da je Slavonija zapostavljena? Jesu li problem ljudi? Jesu li problem, dakle, oni koji nas zastupaju u Zagrebu? Pa najveći problem su upravo ljudi, znači koje mi izaberemo na 4 godine, oni ne naprave ništa, pojedini se uopće i ne jave u te 4 godine, ne izađu za govornicu da zastupaju građane koji su ih izabrali, koji su imali povjerenja u njih, vrate se, znači kad se dijeli proračunski novac, to je naš novac, u Ustavu Republike Hrvatske jasno stoji ravnomjeran razvoj svih krajeva. Nedopustivo je onda da jedan, recimo, Zadar dobija svake godine 2-3 milijarde kuna, a da recimo jedna Županja, jedni Vinkovci, Vukovar ne dobiju ni 50-100 milijuna. To je nedopustivo. I upravo zbog toga je došlo do ove razlike. Jer smo stradali u ratu, nismo do kraja obnovljeni, gospodarstvo je na koljenima, nemamo nikakve proizvodnje i ono malo ovdje što se radi oko poljoprivrede, i tu se radi, ja bih rekao, veliki kriminal, jer se zemljište dijeli po stranačkim pripadnostima,
poticaji se dijele neselektivno i imamo ovu poziciju koju imamo. Jer vi sad pogledajte, da je to sve u redu, naši bi poljoprivrednici bili zadovoljni. Zašto su oni svaki par mjeseci na ulicama? Jer ne dobiju ono što im je obećano, a vi ne možete obraditi površinu ako niste dobili i ako niste osigurali taj novac na koji ste računali. Prema tome, tu su problemi u izboru ljudi koji ne provode ono što su obećali građanima za izbore. Evo upravo to ste i najavili u ovoj emisiji, dakle govoriti i upozoravati na teško stanje u Slavoniji. Sad ste nam evo rekli ono što vas najviše, što vas najviše boli, što bi još evo istaknuli. Pa gledajte, evo samo ja ću vam reći, dolazim iz Slavonskog Broda, znači ako je Đuro Đaković prije rata imao 16.000 zaposlenih, sad ima neke 2.000. A mi sad na birovu u Brodsko-posavskoj županiji imamo negdje oko 18.000 nezaposlenih. Onda vam to dovoljno govori da država nije vodila računa, jer ne postoji, nije Hrvatska samo Varaždin, Varaždinska regija, Zagreb i Istra. Hrvatska je i Ilok, i Šarengrad, i Vukovar, i Vinkovci, ovdje Županja i cijeli ovaj potez, kažem, koji je sad trenutno najsiromašniji, trebao je biti najbogatiji. Mi smo trebali hraniti pol Europe, ali ne da mi na kraju uvozimo hranu pored ovako bogate i plodne zemlje. To je nedopustivo i to su promašaji svih politika do sad. I zato je naš slogan ovaj puta za HSP. Jer građani se ne smiju i ne trebaju bojati. Ako HDZ izgubi izbore, propašće država. Neće. Država će propasti ako HDZ ponovo dobije izbore, jer sad imamo situaciju da smo dužni 50 milijardi eura, da nam je unutarnji dug 40 i nešto milijardi, da smo u zadnje 3 godine izgubili 150.000 radnih mjesta, a oni se busaju prsa, govore kako su nekog zaposlili. Ne. Smanjenje broja nezaposlenih je samo administrativno, jer nakon nekog vremena ili vam ponude posao sad da vi idete u Pakrac, normalno vi to odbijete i skidaju vas sa biroa. To je nepošteno i nije normalno i nije u redu. Kažem, pogotovo prema regiji koja je dala najviše u ovoj državi u Domovinskom ratu. Ja sam u uvodu par riječi rekla o vama, vi ste liječnik, međutim planirali ste objaviti knjigu Bliže ljudima. Zbog čega je izdanje odgođeno? Pa vidite, ja sam knjigu napisao, ali onda smo dali malo na pregled odvjetničkom timu, jer, kažem, obnašam dužnost gradonačelnika već 6,5 godina, imao sam problema, tamo imali smo jednu pokušaj pljačke grada Slavonskog Broda, gdje smo praktično imali izgubljeno sve i čak i na Ustavnom sudu. Na kraju smo taj slučaj dobili prije svega u korist države, jer smo u Fondu za privatizaciju u prvom mjesecu poslije naše presude osigurali 35 milijuna kvadrata zemljišta samo na moru. Malo sam previše emotivac i čovjek koji nema dlake na jeziku, pa kažem sve u lice, tako sam to napisao u knjizi. Bilo je puno imena i puno toga što možda još uvijek nije dobro da se priča o ovoj državi i odvjetnici smo upozorili da bi ipak trebalo sačekati da to malo korigiram. Tako da evo, ja sam na njihov nagovor odustao od toga. Mi smo objavili jedan promo primjerak 3-4 poglavlja iz te knjige, tako da će i to biti danas prezentirano u Županji. Ja sam uvjeren iduće godine da ću objaviti cijelu knjigu gdje ću ukazati na sve ono što se događalo u politici, prije svega grada Slavonskog Broda i okolice, jer sam tamo direktno uključen u politici vezano i uz ove raskole u Hrvatskoj stranci prava koje se događaju pred svake izbore, koji su naručeni od HDZ-a, tako da evo, pojedinci koji su glavni akteri će se prepoznati ako ne bude imena. Evo, što možemo očekivati od vas kad postanete i ako postanete, zadobijete povjerenje birača, saborski zastupnik? Pa vidite, ono što, po čemu sam izabran za gradonačelnika grada Slavonskog Broda u 2 mandata, to je prije svega moja upornost, poštenje, iskrenost. Dokazan sam u gradu Slavonskom Brodu i u Domovinskom ratu, jer sam prošao sva ratišta sa 2 brodske brigade i sa specijalnom policijom Slavonskog Broda, tako da tu nemam nikakve mrlje. U mandatu, u ova 2 mandata kao gradonačelnik puno toga napravio u gradu Slavonskom Brodu, iako nismo imali nikakvu pomoć Vlade Republike Hrvatske i ono što su nam obećali nikad nisu ispoštivali i napravili. Znači, takav ću biti i u Saboru. Kad me građani 5. izborne jedinice izaberu, kao što sam se borio za Slavonski Brod i nijedna bitka nije bila izgubljena, nikad se nisam predao, neću se ni sad predati. Slavonija zaslužuje da bude iznad Zagreba, iznad Istre, iznad Varaždina, imamo potencijala, imamo ljudi,
samo ne smijemo dopustiti da nas ubiju u pojam s ovim načinom kako su vladali i vodili 20 godina ovu državu. Slavonija mora biti na prvom mjestu za sve, pogotovo za ljude koji idu iz 5. izborne jedinice u Zagreb. Ne možemo zaboraviti Slavoniju. Poruka biračima? Pa prije svega, Hrvatskoj trebaju novi ljudi u politici, ljudi koji su se dokazali u svom poslu, u svom djelovanju, iskreni, pošteni, hrabri, jer prije svega to treba se boriti za Hrvatsku, to ne mogu oni koji su protiv ove države i treba izaći na izbore. Ovaj puta za HSP lista broj 12, Mirko Duspara, bliže ljudima. Evo, poštovani slušatelji, brzo je prošlo 15 minuta. Dakle, predstavio vam se nositelj liste Hrvatske stranke prava za 5. izbornu jedinicu, dr. Mirko Duspara. Hvala vam što ste bili gost. Čućemo džingl završno. Bliže ljudima, dr. Mirko Duspara. Hrvatski radio Županja. Izbori 2011. Plaćena promidžba.